sati nakon njezine izvršnosti, nakon cijele noći, kako vi danas razmišljate, s obzirom na ono što smo čuli od njega sinoć? Je li ravnateljica Sv. Duha lagala? Je. Sudeći po dopisu koji je upućen, osoba je znala šta se događa na tom odjelu, nije reagirala. Ako je lagala, a možemo tražiti da se otpuste drugi ravnatelji koji su obmanjivali javnost, onda trebaju dati otkaz, odnosno riješiti se i ravnateljice koji su oni postavili, jer je evidentno i ona lagala. Znači, vama iz njezine izjave jasno, razvidno da je ona znala što... Oprostite, jeste vi vidjeli dopis? Dakle, dopis je upućen ravnateljici nekoliko mjeseci prije toga, da imaju problem. A ravnateljica je rekla da ona ne zna za dopis i ne samo to da ga je krivo razumjela. Krivo ste razumjeli. Pa ako vi krivo razumijete dopis, onda niste sposobni za funkciju koju obnašate. O čemu mi pričamo? Znači, ili lažete ili ste nesposobni. Bez obzira, lagali ili nesposobni, niste za tu funkciju. Kraj priče. Evo, danas ovdje nema nikoga, tražili smo izjave nekih saborskih zastupnika iz Možemo, oni se danas neće dati izjave, evo tako su dobili. Pa mislim da je to dovoljan pokazatelj da ono što govorim je ispravno. Znači, ne možete biti licemjeri, ne možete po istom pitanju, sa istom optužbom tražiti od nekoga smjenu, a svoje abolirati. Pa ako ste već pogriješili, jer kažete pogriješili smo, i zaključite priču. Ali zaključite je jednakim mašinima, jednakim mjerama. Je li po vama ova priča bila završena u ovom trenutku da se ona smijeni s tog mjesta ili da sama... Nije stvar samo smjene, nego poboljšanja uvjeta rada. To je prvenstveno. Treba smijeniti osobu koja je lagala. Nema pravo nitko na obmanjivanje javnosti. To je točno. Ali s druge strane treba osim toga poboljšati uvjete rada. A vrlo je licemjerno dati otkaz nekome koji vas je upozorio prije toga da nešto ne valja. I onda glumiti pravednika. A to je licemjerstvo na entu. SDP u koaliciji, ili sporazum sa, možemo već kako to definiraju, u Zagrebu danas kaže i čelnik SDP-a da je neugodno iznenađen nakon saznanja da je ipak ravnateljica bila ranije... Što će poduzeti nakon što je neugodno iznenađen? Hoće samo ostati na rečenici, ja sam neugodno iznenađen. Zanimljivo. Ujeo vuk magare nakon toga kad ostane na toj rečenici. Ako je netko s nekim u koaliciji, onda taj netko podupire takav rad. Pa imam poruku za SDP na gradskoj razini grada Zagreba. Ako ostanete u koaliciji, ovo se ne promijeni, vi isto jednako podupirete, bez obzira koliko bili neugodno iznenađeni. Vi podupirete ovakav rad, vi podupirete laži, vi podupirete mrtva tijela na podu neke bolnice. Još